Održali smo još jednu sjednicu predsjedništva i naših klubova, Hrvatski sabor, Europski parlament, prošli smo sve ključne teme kojih je bilo pregršno. Što prošloga tjedna, što ovoga tjedna, osvrnuli se jučer na obljetnicu 24. od kada je preminuo prvi hrvatski predsjednik, ujedno i temeljitelj Hrvatske demokratske zajednice, i razgovarali o ovome tjednu i nizu rasprava koje će se dogoditi u Hrvatskom saboru, glasanje 15. Nema nikakve potrebe za bilo kakvo produljenje rada sabora, dakle sa petkom ova sjednica sabora će završiti. Osvrnuli se danas na veliku konferenciju o demografskim izazovima. Ponovili smo da će idućega tjedna biti održano vijeće za demografsku revitalizaciju, do kada se priprema i puštanje u javno savjetovanje nacrta strategije demografske revitalizacije. Ponovio sam ovu mjeru po kojoj će dosadašnjih 6 mjeseci za svako rođeno dijete biti povećano na 12 mjeseci, dakle kao jedna godina radnog staža za majke koje su rodile dijete. Na taj način usvajamo jednu mjeru koja je u nekim drugim zemljama koje imaju višu stopu fertiliteta pokazala dobre rezultate. Također, osvrnuli smo se i na ove aktualnosti vezane za navijače, odnosno hrvatske državljane u Grčkoj. Prema tome, Hrvatska država brine o svim hrvatskim državljanima bez obzira gdje su i u kakvim okolnostima, te pojasnili kolegama o čemu se radi. Evo, ako imate neko pitanje, zvonite. Kako gledate na jučerašnje incidente na aerodromu bez Boysi kad su u pitanju? Loše, mi gledamo loše na sve incidente, na bilo kakve oblike divljaštva. U svakom slučaju, to nije dobro, policija se već očitovala, mislim da je izložirana za onaj izjavu. Gospodine Plenković, mislite li da je policija mogla ranije reagirati, mislite li da je mogla bolje reagirati, mislite li da su mogli ove mjere koje su poduzeli danas poduzeti prije 4 mjeseca, jer znamo i vi i ja da zabrana dolaska u odnosu, dakle, u odnosu na danas kad se dogodio ovaj incident i zatražiti zabranu dolaska osumnjičenima na stadione već tada, s obzirom da znamo da će se mjere donijeti tek za 6 mjeseci do godinu dana što se tiče hrvatskog pravosuđa. Može li se... Ne znam na koji incident danas, što ste razumjeli? Dakle, ministar Božinović je danas najavio da je policija zatražila zabranu od sudova za osumnjičene Bad Boyse da ne idu, dakle, na stadion Dinamo. Te mjere će biti, te zabrane će biti donijete tek za 6 mjeseci. Realno, ima li to smisla? Policija je ta koja procjenjuje stupanj ugroze i obrazac ponašanja pojedinih osoba koje su prema njihovim evidencijama očito osobe koje inače čine određene prekršaje, eventualno čak elemente koje bi ukazano djelo, prema toga na njima je to da podnose inicijativu. Mislite li da se policija boji navijača? Ne, sigurno. Ni Torcide, ni Gradskog. Da se boji? Kako bi se bojala? Pa oni su prvi izloženi i postupali već godinama.